Šef ruske plaćeničke oružane skupine Wagner, Jevgenij Prigožin, zaprijetio je Moskvi da će napustiti položaje u Bahmutu ako Rusija ne pošalje još streljiva. Čelnik Wagnera je rekao kako njegove snage neće imati izbor, osim da se povuku jer će u suprotnom umrijeti. Borbe za uspostavu kontrole nad Bahmutom na istoku Ukrajine traju mjesecima. Ukrajina tvrdi kako i dalje kontrolira ključnu rutu za opskrbu tog grada. Naše statistike pokazuju da kada imamo municije, imamo određeni broj smrtnih slučajeva. No kada je nemamo, onda je 5 puta više ubijenih. Dakle, gotovo sam spreman napisati veliki izvještaj u uredu glavnog tužitelja ili istražnom odboru da se ovo istraži i utvrdi ko je odgovoran za smrt 1000 ruskih vojnika.